Ja se zovem Josipa Mrkonjić, rođena sam 2000. godine, živim blizu Frankfurta, ali je ipak ta splitska krv u meni. Još se školujem kao njegovateljica jer volim pomoći ljudima i družiti se s njima. Ovu prekrasnu nošnju koju ja na sebi nosim je iz Baranje. Ovo je zimska nošnja, a prije su nosile udane žene na svečane prigode kao na primjer na misu. A mogle su i cure nositi, ali bi umjesto ovih rogova stavili vinčić i upletače. Nosi na sebi rogove, maramu, dukatići, srebrnjaci, zrne sa gombicama, reklicu, savuno tkanu suknju i pregaču od kašmira. A ispod ima još pojas i doljna krila. Ako Bog da, želja mi jednog dana kad se budem udavala u jednoj nošnji se udati. Jer je u nošnji nam je jednostavno poseban osjećaj. Moj hobi, u stvari lipša strana u životu, mi je 100% hrvatski folklor. I sretna sam da imamo tu mogućnost hrvatski folklor plesati u dijaspori. Naš cilj u folkloru je tu hrvatsku kulturu, tu hrvatsku tradiciju očuvati i plesati. Kroz folklor ne učimo samo plesati i pivati i svirati, nego učvršćavamo hrvatski jezik u raznim krajevima uz to njegove običaje. Naša folklorna skupina broji više od 100 aktivnih članova. Kako se po imenu naše skupine čuje, Dijaspora i Korak, smo mi hrvatski folkloraši u dijaspori. Ja osobno plešem već 12 godina hrvatski folklor, te treniram mali i srednji folklor. Odrasla sam s tim ljudima i s tim društvom i uz ples i uz pismo i ne bi mogla više bez toga živjeti. To je naš način života i taj osjećaj svaki folkloraš ovdje i u domovini zna. Tako mi kroz različite putovanja, natjecaja, treniranja ili druženja učimo hrvatsku kulturu i hrvatski jezik i dilimo tako po cijeloj Njemačkoj i drugim zemljama. Hvala Bogu me moja mati ovako odgojila i uvijek pričala hrvatski s menom. Također sam išla ali godinama u hrvatsku školu, učila hrvatski jezik i puno o zemljopisu. Didova želja je uvijek bila da naučim puno o Hrvatskoj i o jeziku. I sretna i zahvalna sam tim ljudima, folkloru, školi, vjeronauku i misama da kroz ti različite mogućnosti možemo naučiti taj jezik i puno o Hrvatskoj ovdje u dijaspori. Znam da živim u Njemačkoj i da je ovdje drugačije živjeti nego dole, ali ipak sam sretna da možemo tu Hrvatsku živjeti i ovdje. Ima puno Hrvata u Njemačkoj ovdje, pogotovo ovdje u okolici Frankfurta. Neki su tu rođeni, neki su tek došli, neki živu već par godina ovdje, ali svejedno nas spaja svi u ta ista stvar, a to je živjeti Hrvatsku u dijaspori. Lijepo je otići na misu na hrvatskom jezikom, to je odmah drugi osjećaj. Ali pošto ja volim ići s kave na kavu, još mi je veći gušt ići u neki naš kafić, naš jezik, naši ljudi, naša glazba, to je odmah bar malo osjećaj kao da smo dole negdje u nekom kafiću. Ali je različiti događaj kad tipa nešto Hrvatska noć, gdje se sastaju više od 10.000 Hrvata iz cijeloga svijeta, iz cijele Njemačke i domovine ovdje da bi došle vidjeti naši pivači koji dolazu od Elika, Mate Bulić, Mišo Kovač, Kora, naši slavonski tamburaši, dalmatinske klape. To je predivno jer imamo tu priliku bar jedanput u godini se sastati i družiti se. Nikad neće biti taj osjećaj kad doli, ali bar imamo malo nečega da bi mogli živjeti u Hrvatsku ovdje. Životni cilj mi je 100% se vratiti u Hrvatsku i tu hrvatsku kulturu i tradiciju koju sad živim ovdje, živjeti dole. To mi je želja i mislim, u Hrvatskoj mi je duša na mjestu, tu sam sretna, tu je moj dom i kako bi baba rekla, tamo su moji korijeni. Tu jednostavno želim živjeti i tu je moj dom. Oj, žarko sunce, lipša sam od tebe i od brata tvoga. Haj, haj, od brata tvoga. Živjeli!